U Kulturnom centru u Gradišci prikazan je dokumentarni film Lica Lafore autora Denisa Bojića. Film govori o potresnoj sudbini i višegodišnjoj borbi porodice Gajić iz Banja Luke, čije su dvije kćerke Tatjana i Milana oboljale od Laforine bolesti. Rad na filmu je trajao oko dvije godine, kaže Bojić. Naporno, ali uzvišeno prije svega jer smo znali da radimo jednu misiju i da je priča o Laforinoj bolesti univerzalna priča koja ima uporište u svakoj državi na svijetu, u svakoj porodici na svijetu jer se bavi uzvišenom misijom borbom za život djeteta. Evo, nakon čitavog perioda mogu da kažem da smo zadovoljni, ako je to prava riječ, jer film Lica Lafore pokazuje rezultate. Uspjeli smo da u svijetu medicine zaista probijemo se u svijetu i da ga prikažemo na najvažnijim mjestima i da film daje rezultate u onom smislu koji je najvažnija, to je pronalazak lijeka. Uskoro idemo u San Diego, Ameriku, u kompaniju Ionis Pharmaceutical, jedna od najvećih svjetskih kompanija koja će proizvoditi lijek i opravdano se nadamo da će sam taj proces biti ubrzan i prije svega da će Milana Gajić očekati rješenje, ali će sva Lafora djeca širom svijeta uskoro očekati terapiju protiv ove bolesti. Dokumentarni film Lica Lafore u farmaceutskoj kompaniji u San Diego bit će prikazan 17. novembra, a nakon toga i u Europskom parlamentu u Strasburu, gdje će se otvoriti debata o rijetkim bolestima. Film je osim u Republici Srpskoj i Hrvatskoj sniman u nekoliko zemalja svijeta, u najvećem istraživačkom centru u Kanadi, zatim u Belgiji i Francuskoj. Upravo ta kompleksnost i geografska, ali i jezička, jer se radi o trojezičnom filmu, pokazuje da je Laforina bolest, kao ostalo druge rijetke oboljenja, nije izolovan primjer, nego da postoji svaka država na svijetu i svaka država na svijetu ima istu problematiku, to je kako pronaći lijek i kako pomoći djeci. Prisustujući projekciji, Snježana Gajić istakla je da film Lica Lafore prikazuje veliku borbu njene porodice, ali i svih ljudi dobrog srca, kako bi se pronašao lijek za svu djecu oboljelu od Lafore. Tako da, veoma smo sretni, ako je moguće upotrebiti pojam sreća, da je evo ovako jedna životna priča. Nije mi lako da pričam, to je ipak sudbina mojih djevojčica i sve je teže, vjerujte, ali da jednostavno ta priča će djelovati motivaciono i da će pokazati, a evo film je najjači medij, da stvarno ništa u životu nije nemoguće. Naime, lijek za Lafornu bolest, najteža epilepsija ljudskog roda, se očekuje početkom 2018. godine, zahvaljujući evo upravo prije svega sredstvima koja su došla iz ovog regiona, iz naše Republike Srpske, odnosno koja su otišla u Kanadu u tu laboratoriju gdje je lijek i načinjen. Borba porodice Gajić sa Laforinom bolešću traje 10 godina. Starija kćerka Tatjana preminula je prije 3 godine, a mlađa Milana je u prilično lošem stanju. Ona ima kanilu stent, ovisna je o kiseoniku, ima mnogo komplikacija, ali je veliki borac i svi vjerujemo i nadamo se da će ona dočekati lijek, čuvati uspomenu na svoju sestru i bit će dobro. Projekciju filma Lica Lafore u Gradišci podržali su Kulturni centar, Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima i Gradiška organizacija mladih. Ovom prilikom organizovana je i prodaja knjiga Snježane Gajić, a sav prihod namijenjen je usavršavanju lijeka protiv Lafore.